Dobar dan svima. Kako ste? Jeste dobro? Naravno. Naravno, počinje vikend, svima nam je sjajno. Kao što je Hanja rekla, ja sam Šime Vičević, reporter Nove TV. Za početak, jako mi je neobično što imam ovu crnu spužvicu umjesto one moje klasične crvene. I ako me pitate zašto sam ostavio mobitel na stolu, pa zato što svaki čas urednica može nazvati i reći požar, prometna nesreća, juri, brzo na teren. A druga stvar, ova svjetla glazba, imam osjećaj kao da vodim Eurosong, a ne da sam na konferenciji, ali evo, sjajno. Svoje današnje predavanje, nazvao sam televizijsko izvještavanje kao životni poziv. Namjerno nisam htio staviti posao, Hanna to isto zna, nije to posao. Apsolutno nije. Kroz ovih 20 minuta nadam se da ćete uspjeti shvatiti zapravo o čemu je tu riječ. Sve počinje, moja priča počinje 93. godine, nisam se tada rodio, nego je tada počeo moj radni vijek. Počeo je u ovoj hrpi lima, to tako zapravo danas izgleda. To je bio moj kiosk 2x2, inače koji se nalazio i nalazi se i dan danas u mom rodnom mjestu, u Povljani na otoku Pagu, malom, zaista malom mjestu od 700 stanovnika. Moja obitelj imala je taj mali kiosk koji je radio tijekom sezone, dakle tijekom dva ljetna mjeseca. Ja sam sa svojih 7 godina, završivši prvi razred osnovne škole, počeo u njemu raditi, pomagati svojim roditeljima. On danas tako izgleda, tako kako je. Naravno, maknuli smo ga iz centra mjesta gdje je on nekada izgledao. Danas je ovakav, mi ga se jednostavno ni dan danas ne usuđujemo uništiti ili maknuti, zato što je on nama značio egzistenciju. Moj dosadašnji životni put, nećeš ti meni puta pošto imam tek 31 godinu, do sada zapravo je izgledao ovako, od tog kioska, od te hrpe lima do, evo, studija Nove TV. Ja sam inače dopisnik, Hane, to isto čini mi se rekla, za Zadarsku, Šibensku, Kninsku i Ličko-senjsku županiju. Dakle, ja stolujem otprilike na petini, šestini Hrvatske. Evo me, to sam ja. Imao sam tada, pa čini mi se po fotki, nekih 10 godina. Kao što vidite, ja sam bio maleni prodavač novina, a danas sam novinar. Da, dobro sam se to izvizualizirao i nekako predvidio svoju budućnost. Radi se zapravo o tome zašto sam ja počeo raditi sa 7 godina. Pa ja vam dolazim iz jedne prosječne radničke hrvatske obitelji koja se tih 90. godina zubima i noktima bojala i borila za svoju egzistenciju i za svoj opstanak. Moja mama je bila vlasnica toga kioska, ona se budila u 6 ujutro, išla je raditi, radila je do ponoći. Tata je radio dva posla. Tata je bio poslovođa u komunalnom poduzeću, a onda nakon što bi odradio tu svoju smjenu u komunalnom poduzeću, dolazio bi pomagati mami i također raditi u tom kiosku, voziti robu i sve skupa. Ja sam kao taj mali klinac, niko me nije prisiljavao, vjerojatno možete pomisliti da nas bi 100% reagirala pravobraniteljica za dječja prava, ali ne, niko me na to nije prisiljavao, nego sam ja to jednostavno osjetio kao životnu potrebu, da pomognem svojim roditeljima. Da, bili smo uistinu prosječna radnička obitelj, nikad nismo živjeli u dvorcu, nikad nismo imali debele bankovne račune i nikad nismo imali puno tvrtki. Taj kiosk, ovdje se možda dobro ne vidi, nisam možda dobru fotku izabrao, ovaj donji i desni kut, to je zapravo kiosk, a u pozadini možete vidjeti našu obiteljsku kuću čija je izgradnja zapravo obilježila moje djetinjstvo. Ja kad se sjetim svoga djetinjstva, mi smo stalno gradili tu kuću. Ciglu po ciglu, prozor po prozor, šufit, kat, znači sve je to išlo vrlo, vrlo lagano, koliko para, toliko muzike. Dok se gradila ta kuća, živjeli smo doslovno u jednoj jedinoj prostoriji. To vam je bilo otprilike 5x5. Ta jedna prostorija bila nam je i kuhinja, i dnevni boravak, i blagavaonica. Imali smo dvije spavaće sobe za mamu i tatu, i za mene i za sestru. I to je zapravo to, jedan stari auto, Fiat Tipo koji smo vozili, to je sve što smo mi imali u tom trenutku u našim životima. Kad god mi je teško u životu, kad god poželimo odustati, kad god nema motivacije, onda pronađemo ovu fotografiju. Ovo je bio naš WC. Priznat ćete, izgleda pomalo očajno. Dakle, mi smo imali izbora ili koristiti nekakav poljski WC ili u tom novom dijelu kuće koje smo gradili postaviti nešto ovako.
Da, doista je to tako izgledalo. U toj našoj maloj kuhinjici, nismo vidjeli, kao što možete vidjeti, nismo imali niti kade. U toj maloj kuhinjici, znate kako izgleda bačva, a znate i kako izgleda ona mala bačvica, mi smo to zvali otakač. Dakle, kada proizvodite vino, kada vino curi iz mošta, iz prave bačve u tu malu bačvu, baš tu malu bačvu tata bi donio u kuhinju i onda bismo mi to koristili kao kadu. Jedan po jedan bismo ulazili u kuhinju. Dakle, možete zaključiti da nije to bilo nimalo, da, bilo je to sretno djetinjstvo, ali kažem, nije to bilo ništa ni perspektivno i ništa obećavajuće. Školu sam pohađao u Pagu, obližnjem gradu, pokraj Povljane. Od uvijek su me nekako privlačila pozornica, svjetla, reflektori. Nekako mi je to uvijek zvonilo u posvijesti, to sam uvijek volio raditi. Ovaj prizor, to mi je nekako stalno bilo pred očima, stalno mi je bilo u mislima, ali zapravo kad mi se približilo vrijeme da odlučim što ću studirati, naravno da sam imao pred očima i novinarstvo, naravno i TV produkciju, htio sam i glumu upisati, bio sam mali recitator, glumac, pjevač, sve nešto. Ali nekako u to vrijeme, možda upravo zato što me život do tada naučio, a već sam sa 14-15 godina, upravo zahvaljujući tim životnim uvjetima, osjećao se poput zrelog čovjeka. Dakle, uspoređujući Šimu sada sa 31 godinom i maloga Šimu sa 14 godina, nema tu neke velike razlike. Dakle, život me već tada naučio da moram razmišljati prilično realno. Pa sam onda nekako sa čvrstim stavom, sa nogama čvrsto na zemlji, ipak umjesto televizije izabrao studij stranih jezika, studij engleskog, italijanskog jezika i književnosti. Jer nekako sam pomislio, pa jednog dana ipak je puno vjerojatnije da ću raditi kao profesor u školi, nećeš ti meni mali Šime spaga na televiziji, jel? Ali nekako tijekom tog studija bio sam doista onako što se kaže hard working student. Jako sam se posvetio studiju, evo bile su tu i dvije rektorove nagrade tijekom studija, inače mi je dosta neugodno pričati o tome jer kroz život se ne vodim nipošto onom hvalite me usta moja, nego se uvijek trudim što biti prizemniji. Tijekom tog studija postao sam članom filodramske grupe na odjelu za talionistiku koja se upravo te godine, to je bilo čini mi se 2007. obnovila. I tu se zapravo dogodio taj spoj, ono što je meni cijelo vrijeme zvonilo u glavi, to svjetlo pozornice, ti reflektori, to se zapravo dogodilo. Nekako sam to sam sebi prizvao i nakon samog studija, upravo zahvaljujući mojim dobrim ocjenama, imao sam priliku ostati na fakultetu kao asistent. Međutim, meni je stalno nešto govorilo da se upravo nekako usmjerim u tom svjetlu, da napravim jedan drastičan rez u svom životu. Ponekad morate biti jednostavno hazarderi i ići na sve ili ništa. Rizik je vrlo, vrlo onako trapava stvar, ali ako ga znate iskoristiti, to vas može dovesti do neslučajnih visina. To znam najbolje po svom primjeru. Stavio sam vam ovce, naravno dolazim s otoka Paga, pa je sasvim logično zašto sam vam stavio ovce, međutim vidite među ovim bijelim ovcama i jednu crnu. Biti crna ovca, to vam je zapravo sjajna stvar, ako to znate okrenuti u svoju korist. Ako ne, žao mi je. Ali ako znate od mane napraviti prednost, dakle da doista iskačete iz mase, da se razlikujete od ostalih, onda vam to može biti velika kvaliteta u životu, to vam može biti sjajan potencijal. Ja recimo nikada u životu, još dok sam išao u školu, nikada nisam bio dio velikih razrednih klanova, dio velikih društava, dio mase, mene to zapravo zgrožava. Nekako, kada budem jednog dana u mirovini, najveći mi je strah da će me ljudi pamtiti da sam ja tako. U životu najviše mrzim osrednjost, mediokritet, onako, da si jedan bezličan dio mase. Ja mislim da bi se svatko od nas trebao potruditi da bude ono što jest i da pokuša nekako iskoristiti svoj maksimalni potencijal. To je nekako nit vodilja koja vodi mene kroz život. Dakle, nakon što ipak nisam pristao biti asistent na fakultetu, možda ću se jednog dana i kajati, tko to zna, ali zasad sam ipak zadovoljan onim što sam postignuo, doduše ja jesam radio u struci,
Kratko nakon fakulteta radio sam u školi kao profesor talijanskog jezika. Sjajan posao. Ja vjerujem da nisam dobio ovu priliku na televiziji da bi ja i dan danas radio u školi, zato što to jako volim. Radio sam nakon toga, to je bio zapravo zamjensko radno mjesto, radio sam i u turističkoj agenciji kao agent, opet sjajan posao. Međutim, to ljeto 2009. gledao sam jednu večer sasvim slučajno program naše lokalne televizije u Zadru i tu vam se zapravo pojavio oglas da oni traže voditelja, odnosno novinara. Ja sam rekao, ok, to je to. Odlučio sam se prijaviti, prošao sam audiciju iz prve i zapravo sve što se tiče televizijskog novinarstva, dakle osnove, to je ipak proces koji se treba naučiti, ja sam usvojio kroz mjesec dana. Mnogi mene pitaju, a kako to, ti se danas baviš novinarstvom, a nisi završio novinarstvo. Ja ću vam reći, za posao za koji gorite, za posao prema kojem vi gajite veliku ljubav, veliku simpatiju, obrazovanje nije presudno. Obrazovanje jest sjajna stvar, ali obrazovanje nije krucijalno da se vi možete baviti time. Ja sam, evo recimo, kažem vam, osnove televizijskog novinarstva naučio u svega mjesec dana. Hana, off tone, jel tako, to je ono što čini svaki prilog. Ja nisam znao razliku između toga što je to on, što je off. To me naučila urednica na lokalnoj televiziji. Dakle... Nismo naučili da na fakultetu zapravo ne držati mikrofon. Onda ga staviš ovako, kaže ne, malo dole, okej. Okay. Da. I to je isto nešto što se uči. Gdje ovako, mislim. Ali, hoću vam reći, nakon tih mjesec dana intenzivnih priprema, ja sam stao pred kameru. Evo, ovo je kamera, ovo je moje zapravo prirodno okruženje. I molim vas pjesak za našeg snimatelja, koji je inače moj kolega. Nije ovo lako. Nije to lako, čovjek će tu cijeli dan stajati i kadrirati i sve to skupa, ali hoću vam pokazati taj trenutak zapravo kad uđete u televizijski studio. Prva stvar koju sam ja odradio na televiziji jest voditi središnju informativnu emisiju uživo. Bila to jest lokalna televizija, ali meni u tom trenutku, meni je to bio CNN. Znači, ja kad sam došao u studio voditelja vijesti, ja sam stao pred blesimetar, pred kameru, znači to ovako stanete i onda se pred vama pojave rečenice koje se onako lagano podižu i vi to lijepo čitate. Ja nešto ne volim izraz čitanje, jer ako si voditelj, onda nisi čitač, jel? I onda je zapravo sve to krenulo. Meni srce lupalo 100 na sat, nije mi bilo lako. Međutim, ono, taj trenutak kada vi kažete: dobro večer, ja sam Šime Vičević, vodim vas kroz ove priče. Taj trenutak, to je nešto fantastično. Pa onda krenu headlinesi, krenu najave. U vama srce lupa, nekako, to vam je prepreka, ali kada imate ljubav, kada imate nešto što vas vuče naprijed, onda zapravo sve postane lagano. Na toj televiziji radio sam 2 godine, radio sam sve. Bio sam reporter, bio sam televizijski voditelj, bio sam urednik emisija. Danas više nisam ni voditelj, ni urednik, ali sam reporter i doista uživam u onom što radim. I onda nakon te 2 godine, to je bilo, da, 2011. U ljeto, otvorila se prilika, dakle, u našem zadarskom dopisništvu Nove TV, gdje i danas radim nakon 6 godina i pokrivam svo ovo veliko područje koje sam vam rekao. Tu sam, dakle, odmah počeo raditi. Imao sam sreću u nesreći, mislim, teško je reći nesreća, ali to ljeto 2011. dogodilo se valjda sve što se moglo dogoditi. Sjećate se potrage za Antonijom Bilić, slučaja Paravinja, odradio sam 90% suđenja za Kornatsku tragediju, pa to ljeto valjda gorilo je sve što je moglo goriti. Zvali su me Požar Boj, jer sam se svaku večer javljao sa drugog požarišta. Da. Međutim, toliko tih jakih terena, tih jakih priča, mene je učinilo da se isprofiliram kao reporter. Ja sam vrlo brzo proplivao. Nekako sam naučio taj zanat i gledatelji su me relativno brzo prepoznali kao reportera. Ovdje sam na pretprošlim parlamentarnim izborima u Zagrebu, gdje sam izvještavao sa biračkog mjesta. Evo ga, to je to zapravo, teren prema kojem ja imam veliku ljubav. Zašto? Pa zato što morate biti spremni doći na teren u svako vrijeme. Morate biti na pravom mjestu u pravo vrijeme. Jako volim raditi onaj hard news. To su nam zapravo vijesti koje se događaju. To su velike vijesti zbog kojeg čovjeku vrijedi doista ustati se u 3 ujutro kad zazvoni telefon, da vidim jel zvoni. Sve okej, urednica ne zove, odlično. Dakle, vrijedi se ustati u 3 ujutro, poći, ne znam, u Knin, u Gospić, na Plitvice i odraditi tu priču znajući da će to biti priča dana. To je sjajna stvar.
A osim toga, ono što ja jako volim i osim toga što volim svjetla pozornice i reflektora, jako volim što kao djelatnik informativnog programa sam u mogućnosti pomoći ljudima o kojim radim priče. Dakle, imam tu sposobnost mijenjati nečiji život na bolje, mijenjati svijet na bolje i to je zapravo sjajna stvar koju jedan reporter može imati. Evo primjerice, sad ću vam navesti jednu reportažu. 2014. godine radio sam prilog i javljanje uživo s planine Svilaje, to vam je kraj Drniša. S 1000 metara nadmorske visine postoji tamo jedan zaseok koji se zove Pasci. U Pascima danas živi petero ljudi, dakle na prste jedne ruke se može izbrojati koliko tamo ljudi živi. Ma kakvi, Hana, ništa, nema, nije... Prično, Svila je nekom svećeniku. A to je drugo selo, očito. Da, dakle, u Pascima nemate ništa. Sve do kraja prošle 2016. godine nije bilo niti električne energije, onda možete misliti. Dakle, ja sam došao 2014. napraviti priču o uvjetima života na toj planini. I ne znam, pitam ja sad tamo baku, baš zato što nema struje. A bako, jeste li vi ikada u životu pojeli sladoled? Jeste li ikada vidjeli sladoled? A ne znam ti ja, Ranko, nemam ti ja vrižider. Znači, što vam hoću reći? To su uvjeti života u kojima vi danas, to je san snova, 19. stoljeće, mislim, o čemu mi pričamo. Ali ta moja reportaža urodila je plodom. Dakle, prošle godine, okej, prošle jest godina i pol, tim ljudima je zasvijetljivo. Dakle, netko je taj moj prilog, netko od institucija, netko od važnih ljudi, taj moj prilog vidio u Dnevniku Nove TV i pomislio je, aha, pa vidi, pa postoje zaista ljudi koji tako žive u današnje vrijeme, to nije normalno, idemo im to promijeniti. I sad projektom koji je provodio UNDP i Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost, kroz sva ta mala mjesta u kojima postoje stalni stanovnici, dakle ne vikendaši, nego stanovnici koji doista 365 dana u godini žive bez električne energije, oni su vam njima postavili solarne ploče. Dakle, ti su ljudi u svojim domovima dobili male solarne elektrane, a na krovovima te ploče i njima je doista zasvijetlilo. I sad sam ja došao nakon 2 godine napraviti nastavak priče. Ljudi, kad sam ja vidio sjaj u njihovim očima, kad je taj starac pritisnuo taj prekidač, kad je zasvijetlila struja, kad je njemu potekla suza niz oko, to je zapravo vama najveća nagrada. Dakle, nisam ja njima osobno i izravno pomogao da sam ja njima doslovno išao lupati solarne ploče na krov, ali moja je priča pomogla nekome od institucija da progleda i da tim ljudima doista pomogne. I to je zapravo sjajna stvar koju možete raditi ako se bavite televizijskim izvještavanjem. Televizijsko izvještavanje, kao što sam vam rekao, pa nekad odradite temu u 3 ujutro, nekad u 5 popodne, nekad nakon cijelog dana nešto iskrsne, a zapravo radite u svim uvjetima. Ovo inače sa prošlogodišnje ili pretprošlogodišnje proslave Oluje u Kninu, gdje smo se javljali u večernje vijesti, nakon dana koji je počeo u 6 ujutro puštanjem golubica na Kninskoj tvrđavi, i onda vi odradite sve vijesti, napravite prilog, javljanje i onda morate još ostati na tom koncertu koji traje do ponoći. Dakle, to je radni dan koji traje po 10, 12, 14, 16 sati. Ali ako doista to volite, ako izgarate za to, to je zapravo piece of cake. Odradite to vrlo, vrlo lagano. Nije jednostavno, baš ako spominjem Oluju u Kninu, vi, ne znam, stojite pred kamerom na 43 stupnjeva, vi se topite. Televizija je vrlo transparentan medij, gledatelji to kuže. Ako vama mušica uleti u kadar, ako vi napravite ovo, svi će reći, aha, vidi kako se snašao ovo, ono. Ne znam, ili tipa, čista suprotnost tome ljetu, tih 43 stupnjeva, ne znam, stojite na Maslenici, ja sam vam često na Maslenici kao reporter, izvještavam sa bure, ima već tikove od te Maslenice, stalno se ovako ljuljate. Dakle, vi imate mogućnost u razno raznim vremenskim uvjetima ispričati priču, ali na suveren način, morate biti sigurni, morate čak nekako izazvati osjećaj strahopoštovanja. Ja često nekad doslovno onako umirem u sebi, ne znam, neka mi se dogodi da se priča promijeni u zadnji čas, ali ja sam na van. Znači, morate biti ono sigurni u sebe maksimalno. Ako je vedra tema, osmijeh na licu. Dakle, nikoga od gledatelja ne zanima imam li ja možda loš dan, imam li možda glavobolju, zubobolju. Gledatelja zanima informacija i da mu se ta informacija prezentira na
siguran, na najsigurniji mogući način. Ovo sam vam ja prošle godine kad smo bili na turneji predsjednice po otocima, evo, ovako se piše tekst u zadnji čas. Dakle, nemate izbora, urednik je nazvao i rekao je: ej, Šime, ja želim tekst za 5 minuta, brzo. Predsjednica je u tom trenutku bila, čini mi se, u općinskoj upravi i nešto je tamo pričala s ljudima, mi nismo bili unutra i taj se tekst morao brzo napisati. On se piše ovako, jednostavno, na svaki mogući način. Hoću vam reći, ja sam sada ispričao na neki način svoj poslovni put, ali svakako vam želim naglasiti, za životnu sreću, ok, posao je bitan, poslovni uspjeh jako je važan, ali nije onaj koji određuje vas kao osobu u potpunosti. Ne znam, ja često razmišljam kako da možda još bolje osmislim svoje vrijeme. Evo, ne znam, ja bih vrlo rado upisao i postdiplomski, učio bi francuski, želio bi nastupati u Tvoje lice zvuči poznato, evo, to mi je sad najnovija želja. I da, htio bih biti nečiji suprug i htio bih biti nečiji muž. Evo, moram malo bolje posložiti vrijeme, možda me danas neko inspirira od mojih kolega predavača, ali hoću reći, izlazite, čitajte knjige, izlazite u kazalište, pošteno se odmorite, dajte sebi onako na uštrb ono što vas zadovoljava, to će vaš život učiniti onako posebnim i baš onako kako vi to zamišljate. Ovo je zadnja slika, dakle, vratio sam se na moj kiosk, na moju hrpu lima koja me naučila da je u životu izuzetno važno imati osmijeh na licu, kulturnost se ophoditi, biti pristojan. Vjerujte mi, kulturnost i pristojnost nikada, ali nikada ne izlaze iz mode. To je sjajna stvar. I još je samo za kraj reći, budite svjesni sami sebe, postavite si cilj, ali realno. Ja recimo sebi mogu postaviti cilj da budem novi Messi, ali zapravo realnost je takva da ja imam 2 lijeve noge, da sam totalni sportski antitalent i da sam od svih petica u školi jedino tjelesni imao 3. Da, to je to. Ali kada si postavite realan cilj i ako radite na njemu, vjerujte mi, mogućnosti su vam izuzetno velike. Moja najveća životna misija, moj najveći životni cilj, doista koračati kroz život, penjati sa životnim stepenicama, ali na tom putu uvijek biti spreman pomoći drugima. Hvala vam lijepa.